A više o svemu tome čućemo od Mirne Brekalo. Mirna, koje su poslednje informacije o hapšenju i istrazi kojom je obuhvaćen Tomislav Tolušić? Tomislav Tolušić nakon pretresa njegove kuće u Virovitici predan je po pritvorskom nadzorniku. Njegov odvjetnik je rekao kako ne raspolažu sa previše informacija s obzirom da su dijelovi ove istrage tajni. Čeka se priopćenje Ureda Europskog javnog tužitelja, a zapravo radi se o tome da je Tomislav Tolušić kao bivši ministar u vladi Andreja Plenkovića pisao jedan pravilnik u jednoj rekonstrukciji vlade Andreja Plenkovića. On je zatim otišao iz politike. Prijavio se na dva natječaja Ministarstva poljoprivrede. Jedan je bila takozvana vinska omotnica gdje se prijavio kao jedan od 17 subjekata da dobije poticaj za svoju vinariju, a drugi program je program ruralnog razvoja. Radi se zapravo o dva programa, odnosno 4 natječaja. Na dva natječaja je Tolušić prošao, na dva nije. I upravo zbog toga, odnosno zbog sumnji na zlouporabu položaja i ovlasti, Ured Europskog javnog tužitelja pokrenuo je istragu protiv Tomislava Tolušića koja je kulminirala danas njegovim uhićenjem. Ove neke detalje istrage nam je ispričala aktualna ministrica poljoprivrede Marija Vučković, koja je zapravo i rekla te detalje o kojim se točno natječajima radi i na koje se on prijavio. Rekla je da je komunicirala sa Tolušićem, doduše ne nakon što on više nije dobio, kada je zapravo odbijene su njegovi natječaji, ona više s njim nije komunicirala. Kaže da je prije toga s njim komunicirala, prije apliciranja njegovog na te natječaje, i nije htjela direktno odgovoriti na pitanje je li on na nju vršio pritisak. Jedino što je rekla je da pritisci stalno postoje i da je ona dužna sve pritiske prijaviti. Inače, ovo je drugi ministar Plenkovićeve vlade, doduše bivši, baš kao što je bila i bivša ministrica Gabriela Žalac, koji su obuhvaćeni istragama Europskog ureda javnog tužitelja. Taj ured je uspostavljen na ljeto 2021. godine i on upravo nadzire financijske tijekove kada su u pitanju sredstva iz Europske unije, kako se oni troše, da li se troše transparentno, ima li tu korupcije, i samim time onda provode istrage i podižu optužnice. Zasad je taj ured u Hrvatskoj imao dva velika slučaja. Prvi je slučaj Gabriele Žalac, a ovaj je današnji slučaj Tomislava Tolušića. Oboje dolaze iz redova HDZ-a, oboje više nisu ministri u Plenkovićevoj vladi. Iz HDZ-a se danas nisu htjeli pretjerano očitovati o tome. Rekli su kako je istraga u tijeku. Isto tako, premijer Andrej Plenković na današnje pitanje o uhićenju još jednog od njegovih bivših ministara rekao je kako o tome ne zna ništa. Tijekom dana, s obzirom da je danas u Češkoj, je vjerojatno kao i mi saznao detaljnije. Puno ti hvala, Mirna. Slučaj Tolušić prati Mirna Brekalo.